zastupnici i zastupničkog doma Sabora Hrvatske Republike Herceg Bosne trebaju sjesti sučelice vidi, dakle, ispred njih, a zastupnici općinskog vijeća Grunde, lijevo od njih. Još jednom sučelice, dakle, ispred njih je prostor za zastupnike zastupničkog doma Sabora, zastupničkog doma Hrvatske Republike Herceg Bosne. Thank you.
Marića. Da, je li, ja, tako, tako. Da. Odmah izaberemo radno predsjedništvo i dozvolite mi da predložim sastav radnog predsjedništva. Predlažem da radno predsjedništvo sačinjavaju gospodin Mate Boban, gospodin Božo Rajić, gospodin Ignac Koštro, gospodin Stjepo Franjić, gospodin Vinko Zorić,
i na kraju predlažem i sebe u radno predsjedništvo. Vjerujem da je ovaj pjesak bio znak odobravanja, ja se zahvaljujem, zamoljavam da svi pročitani zauzmu svoja mjesta i nastavljamo sa radom dalje. Po našem običaju pozivam sve nazočne da mi Uno Šundi odamo počast svim poklonima za Hrvatsku domovinu. Izaslanika, predsjednika, svih Hrvata, dr. Tuđmana, tu nam je naš dragi Gojko Čušak. Pozdravljam sve ove koji su ovdje nabrojani, ali želim još jednom istaći i posebno pozdraviti naše susjede župane koje predstavlja gospodin župan Splitsko-dalmatinski Kruno Peronja. Na novi dragi gost, načelnik grada Slunja, gospodin Katić. Pozdravljam. Ukoliko budem nekoga zaboravio, ja ću ih biti gospodin Hans Košnik, koji se ispričava jer ne može dolaziti. Tijekom zasjedanja ćemo pročitati određene telegrame sve što nam je došlo. Predlažem da idemo sa radnim dijelom. Zastupnici zastupničkog doma su dobili prijedlog dnevnog reda, a ja bih ga još jednom i pročitao. Dozvolite mi da predložim. Na prva točka dnevnog reda bude pozdravni govori. Druga točka usvajanje odluke o dodjeli povelje utemeljiteljima i potpisnicima odluke u ustanovljenju Hrvatske zajednice Herceg Bosne i podizanju spomen ploče. Broj 3 dodjela povelja i 4 otkrivanje spomen ploče. Molim zastupnike zastupničkog doma da se izjasne da li prihvataju predloženi dnevni red. Od zastupnika, tko je zna da potvrdi dizanjem ruku? Hvala lijepo. Ima li neko protiv? Nema. Ima li neko suzdržan? Nema. Konstatiram znači da je jednoglasno usvojen prijedlog dnevnog reda kao što ima ovdje u prijedlogu. S time možemo prijeći na prvu točku dnevnog reda, to je pozdravni govori. Zastupnike i goste, pozdravit će i od današnjeg dana govoriti predsjednik zašao doma, gospodin Ivan Bender. Koje je najzaslužnije da smo svi tu živi i zdravi. Osim toga, na današnji dan rodio se i Antun Branko Šimić, čije susrete smo imali jučer, a nastavljamo ih sutra. Želim da ovaj današnji dan u grudama osjetite kao dan sveopće hrvatskog veselja u Hrvatskoj Republici Herceg Bosni, ali i veselja nas Gruđana. Zato vas pozivam da se cjelodnevno družimo,
Dobili ste svi program, znate sve što je na programu. Osim onog što piše tamo, predviđen je i svečani ručak i za nogometne utakmice. Još jedna stvar koja čeka već godinu dana, a to je skoro sve što smo imali održati u svečanom dijelu općinskog vijeća Grude, ja ću pročitati jednu povijest. Hrvatska Republika Herceg Bosna, Skupština općine Grude, Hrvatsko vijeće obrane Grude. Dakle, taj je naslov bio na datum kad je poveda donesena. Iskazujući štovanje, izričući zahvalnost i priznanje za stalnu borbu i doprinos ostvarenju tisućljetne Hrvatske čežnje za slobodom, samostalnošću i demokracijom, Skupština općine i općinski HVO Grude jednoglasno su usvojili odluku da se dodijeli poveda počasni građanin općine Grude Gojku Šušku. Više nikada neće biti zajedno.
Uporedno s tim sazrijevala i jačala svijest hrvatskog naroda koji se još jednom, pod ko zna koji put, u svojoj povijesti našao u situaciji da sam odlučuje o svojoj sudbini. Svima je bilo jasno da se moramo okrenuti sami sebi, znati što želimo, a što možemo. Zagledati se u budućnost, a prije svega pomiriti se međusobno. Sretna je okolnost, a i presudna svakako ta, što smo imali svoju matičnu državu Hrvatsku, koja je jugoslovenskog pakla izlazila s mnogo više snage i odlučnosti, okrećuju se civilizaciji zapadnog svijeta, a sve pod vodstvom Hrvatske demokratske zajednice i njena predsjednika dr. Franje Tuđmana. Dr. Franjo Tuđman i Hrvatska demokratska zajednica su apsolutni pobjednici na svim dosadašnjim demokratskim višestranačkim izborima, kako u domovini, tako i kod nas u Bosni i Hercegovini i diljem svijeta. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini se uključuje u okvir općeg svehrvatskog pokreta predvođen Hrvatskom demokratskom zajednicom, te osniva Hrvatsku demokratsku zajednicu Bosne i Hercegovine kao dio Hrvatske demokratske zajednice. Dana 11. kolovoza Bosne i Hercegovine. Danas posebno pozdravljamo te odvažne i hrabre Hrvate koji su u sudbonosnim vremenima znali procijeniti i odlučiti šta i kako treba raditi. Na finale Vukovarske tragedije odgovorili smo Herceg-Bosnom. Slijed događaja je pokazao da je to bio pun pogodak za uspjeh i pobjedu u konačnom opredjeljenju. Vodeći računa ne samo o svom, nego i o interesu Republike Hrvatske, njezinom geopolitičkom položaju, hrvatski narod se od samog početka zauzima za očuvanje Bosne i Hercegovine i interesno povezivao Hrvatsko vijeće obrane. Hrvatsko vijeće obrane tada predstavlja vrhovnu, zakonodavnu i izvršnu vlast, kao i vojnu organizaciju. Iako je srpsko-crnogorska agresija pokazala svu svoju brutalnost u Bosni i Hercegovini, muslimani se u to vrijeme nisu pokazali kao iskreni saveznici Hrvata. U momentu kada su Srbi okupirali i zauzeli svađajući tragičnu situaciju u kojoj se našao hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, političko rukovodstvo Hrvata Bosne i Hercegovine utemeljuje 28. kao vrhovno zakonodavno i predstavničko tijelo sa 71 zastupnikom. Vlast u Hrvatskoj Republici Hercegovini organizirana i postavljena na načelima trodiobe vlasti i to na zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast. Jer je ona kao takva stekla i obratila povjerenje svih Hrvata. Nismo uspjeli zaustaviti rat sa muslimanima, ljudske žrtve su bile ogromne, a materijalna razaranja zastrašujuća. Velikim zalaganjem međunarodnih čimbenika od Europe do Sjedinjenih Država došlo do jedan dio muslimana koji odmah shvatio i prihvatio i krenuo se putem uspostave mira i predsjednika svih Hrvata dolazi do organiziranja i osnivanja Federacije Bosne i Hercegovine, koja treba da bude koncentralno povezana sa Republikom Hrvatskom, unitarna i centralistička država Bosne i Hercegovine. Washingtonski sporazum i Ustav Federacije Bosne i Hercegovine daju osnove i vidi napredak svaki dan. Hrvatski predstavnici u organima i institucijama Federacije Srpskom domu Hrvatske Republike Herceg Bosne, kao i Ustavotvorne skupštine Federacije Bosne i Hercegovine, dostojanstveno, stručno i časno obavljaju povjerene poslove i zadaće. Uvjeren sam da će to slijed događaja i povijesti znači cijeniti i obilježiti. Provodeći jedinstvenu hrvatsku politiku, zalazimo na svoju hrvatsku vojsku, svoje hrvatsko vijeće obrane, svoju policiju kao organiziranu snagu koja može, zna i hoće riješiti sva pitanja koja se ne mogu riješiti političkim putem i sredstvima. Ogromne patnje i stradanja, ljudske žrtve i sretne budućnosti za sve Hrvate, a posebno naše mlađe generacije. Pomirba svih Hrvata, svoji na svom. U ovo vrijeme kada se vode odlučujući razgovor, svjedoci smo i pokušali da se i ova pitanja riješe na zadovoljavajući način. Nećemo i nesmijemo dozvoliti montirane političke procese, naša obveza i zadaća zaštititi Hrvate, zaštititi hrvatske implikacije i pritisaka. Poduzet ćemo sve zakonske mjere za pravnu i svaku drugu sigurnost i zaštitu svih osoba, a posebno najviših dužnosnika hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I na kraju, dragi prijatelji, pozivam vas sve da date svoj osobni doprinos hrvatskom jedinstvu, da i sestre, smatram velikom čašću i velikom srećom da vas danas ovdje mogu pozdraviti kao predstavnik Sabora Republike Hrvatske, a posebno u ime
predsjednika doktora Nedeljka Mijanovića. Čast mi je da vas mogu pozdraviti i u svoje osobno ime kao Hrvat sa sjevera, kao hrvatski Zagorac koji ima divne uspomene na davno doba iz Drugog svjetskog rata, kada sam se borio rame uz rame sa hrvatskim sinovima iz Bosne i Hercegovine, s hrvatskim junacima iz tih područja. Prvo vatreno krštenje imao sam zajedno s njima. To su bili momci od Sanzi. Sa mnom odmah do kraja, da mi nikada neće ostaviti. To iskustvo toliko je snažno i toliko je živo da me je grijalo čitav život. Ja te ljude i danas nosim u srcu, jednako kao i onda. I sretan sam da sam doživio ove naše dane, dane velikih hrvatskih pobjeda, kada su Hrvati sa sjevera i Hrvati s juga zajedno oslobađali vjekovne hrvatske prostore. Makar mi imamo prijatelja u svijetu, ali mi imamo i protivnika u svijetu, mnogi ti su nasjeli srpskim lažima. Nasjeli su i lažima u vekovnoj srpskoj zemlji. A zna se, ko imalo poznaje povijest, da su Srbi došli tek nakon turske okupacije Bosne i Hercegovine. I da nisu ovdje od uvijek. A ako su neki i 4 stoljeća, to nije ništa u usporedbi sa gotovo 14 stoljeća koliko smo mi ovdje. I da njevi srci našim. Mi smo ovdje starosjedioci, a svi su drugi dožnjaci. Mi, Hrvati, normalno, kod toga ne pravim razlike između Hrvata koji je na sjeveru rođen i onoga na jugu, onoga na istoku i onoga na zapadu. Hrvatski narod je jedan, hrvatsko nacionalno biće je jedno i svaki Hrvat mora svakom Hrvatu biti brat, bez obzira gdje na svijetu živio. Mi smo svjesni da smo pobjedili samo zahvaljujući svojoj slozi i svoju našu. I Francuza. Među ostali smo razgovarali normalno i o vojnim nekim pitanjima. I ja sam usput nabacio što je rekao njegov veliki car i veliki vojskovođa o Hrvatima. A rekao je, le Croati sont les meilleurs soldats du monde. Hrvati su najbolji vojnici na svijetu. Taj moj sugovornik nije to nikada čuo, pa se čudio. Ali ja mislim da se nakon Oluje i Maestrala i svega što je slijedilo, nije više čudio. Meni je naročito drago da Farizeji i Pilati koji bivaju po svijetu, mi imamo svoj jasan put, mi moramo ići tim putem, vi ste krenuli tim putem, vi ste dokazali da se ne pušta lako ono što se krvlju brani i vjerujem da će to moći uvijek dokazati ako bude za to potreba. Za mnoge ste krivi. Krivi ste što ste živi i ništa drugo. Da... imenom na ovako lijepim riječima, a u ime Vlade Republike Hrvatske pozdravit će ovaj skup dr. Andrija Hrvatska. Štovani gospodine predsjedniče, dame i gospodo zastupnici, cijenjeni uzvanici. Posebna mi je čast da mogu u ime Vlade Republike Hrvatske, u ime premijera gospodina Zlatka Mateše i u svoje osobno ime izraziti ne samo čestitku, već i veliko zadovoljstvo što smo doživjeli ovu značajnu obljetnicu. 4 godine, sada to već izgleda kao povijest,
4 godine od osnivanja Hrvatske zajednice Herceg Bosne, te duge 4 godine velike borbe za opstojnost hrvatskog naroda. Sjećamo se toga vremena kada je ovaj hrabri čin izazvao čitav niz različitih reakcija, pa nažalost i među nama samima. Sjetimo se toga datuma kada su progledali mnogi od nas jer su shvatili veliki plan, veliki beogradski plan koji je trebao pomesti sve što je Hrvatska s ovih prostora, koji je trebao dovesti do veće tragedije od samoga Blajburga, preduhitrila je grupa hrabrih. Preduhitrila je grupa onih koji su shvatili da se otpor može organizirati samo ako se zbijemo u zajedničke redove, ako stvorimo svoju unutarnju organizaciju, ako se svi međusobno čvrsto povežemo, jer bili smo slabiji u oružju, bili smo slabiji u ljudstvu, ali bili smo nenadmašivo jači u onome što je presudilo, u svom domoljublju i u svojoj čvrstoj nakani da ostanemo ovdje gdje su naši korijenovi od 7. stoljeća, a ostati će zauvijek. Hrvatska zajednica Herceg Bosna odigrala je ključnu ulogu u Domovinskom ratu u opstanku svih Hrvata na vječnim hrvatskim prostorima. Bez osnivanja ove vrlo čvrste zajednice ne bi bilo onoga što smo kasnije ostvarili. Danas je to mnogima jasno koji su onda bili kratkovidni. Ja se moram osvrnuti ukratko na to razdoblje i reći da je upravo Hrvatska zajednica Herceg Bosna nama u Zagrebu bila glavni oslonac, glavna poluga s kojom smo surađivali. Tu smo našli svoje prijatelje, svoje kolege. Tu smo našli svoje istomišljenike. Tu smo našli stručnjake i borce. Tu smo našli one s kojima možemo zajedno stvarati vjekovni san naših predaka, zajedničku hrvatsku državu. Naravno, u teškoj i složenoj međunarodnoj situaciji postojali su brojni problemi. Među nama se crtaju granice. Te granice postoje. One su administrativne, one su na papiru. A o kome ovisi kako će se odvijati život preko tih granica? Samo o nama. Samo o nama ovisi kako ćemo organizirati život. A u toj organizaciji moramo poći od temeljne odrednice Hrvatskog ustava po kojoj se Hrvatska država brine za Hrvate bez obzira gdje se nalazi. I ta odrednica je obveza svih nas da stvorimo jedinstvo koje će biti jače od bilo kakve administrativne granice. Da stvorimo jedinstvo koje neće biti samo načelno i deklarativno, nego da stvorimo jedinstvo koje će se osjetiti u životu. O nama ovisi kako ćemo priznavati međusobne diplome, kako ćemo međusobno se zapošljavati, kako ćemo stvoriti jedinstveni zdravstveni sustav, o nama ovisi kako ćemo se zajednički dalje boriti. Ono što smo ostvarili u ovom ratu neizbrisivo je. Živjeli smo kao jedan jedinstveni organizam i to je jedini razlog našeg uspjeha. A o nama ovisi da li ćemo to prenijeti i u mirno razdoblje. Ja imam, nažalost, i neugodnih iskustava i moramo ih danas spomenuti. Ima onih koji danas žele dijeliti Hrvate sa juga od Hrvata sa sjevera. Ima onih kojima smeta ovo zajedništvo, kojima smetaju rezultati ovog našeg zajedništva. Ima onih koji govore o hercegovačkom lobiju i pitaju me, zar da nisi vidio? Jesam, vidio sam ga. Od Livna preko Kupresa do Ravnoga, rame uz rame. A prije toga sam ga vidio i u istočnoj Slavoniji, sa puškom u ruci, i na Banovini, i u Kordunu. To je jedan odgovor onima koji svoje ocjene donose iz nekih dubokih fotelja i koji svoje spoznaje dobivaju sa stranih televizijskih ekrana i emisija. A ja ih pozivam neka dođu, neka upoznaju ovaj divan narod hrvatskoga juga, neka vide da je ovdje podiklo hrvatsko srce i da se ono proširilo
po svim bojišnicama Hrvatske države i da to srce nikada neće prestati kucati. I zato na današnji dan, na obljetnicu, kada je osnovano srce obrane Južne Hrvatske i kada se ono združilo sa ostalim krajevima Hrvatske, ja vam upućujem ne samo čestitke, nego i poruku. Ovo ne smijemo nikada zaboraviti i na ovom pravcu moramo kovati budućnost nas i naše djece. Živjeli! Još jednom želim istaći da su ovdje nazvani predstavnici hrvatskog naroda, kompleksa prostora Hrvatske Republike Herceg-Bosne i Bosne i Hercegovine. Osim zastupnika, članovi vlade, članovi predsjedničkog vijeća, članovi institucija u federaciji itd. Vidim da je jedan broj nama uvijek dragi gosti tu nazvačan, pa bih ja posebno pozdravio na čelu odmah sa gospodinom Ivanom Milasom, svi ga znamo. Suborca od prvih dana na ovim prostorima pozdravimo doktora Miroslava Tuđmana. Također pozdravimo radoviđenog i često ovdje sa nama gospodina Vladimira Šeksa. Nama uvijek dragog gosta, generala Ivana Tolja. Glavnog tajnika Hrvatske demokratske zajednice, doktora Ivana Valenta. Pozdravljam posebno gospodina Juraja Buzovića. Tu su među nama i predstavnici španjolskog bataljona, pa pozdravimo i njih posebno. Među nama su i promatrači Europske unije, pa i njih pozdravimo. Predstavnik matične domovine na našim prostorima, Ćiro Grubišić. Pozdravimo i našu ministricu, gospođu Lili Vokić. Pozdravimo dragog i radoviđenog i često među nama od prvih dana, gospodina Milicu Vukojević. Također pozdravimo i gospodina Milana Kovača. Zastupnike u Hrvatskom saboru pozdravljamo posebno gospodina Željka Bušića. Gospodina Ivana Kolaka. Posebno pozdravljam našeg generala gospodina Tihomira Vlaškića. Također pozdravljam, kad smo kod vojske, generala gospodina Rojsa. Vjerujem da ćemo rado pozdraviti predstavnike Katoličke crkve u Hrvata koji su uvijek sa nama. Pozdravljam i posebno predstavnike svih naših udruga koji se nalaze ovdje, da ih ne pobrajamo posebno. Naša još uvijek rado viđena dva gosta pozdravimo zajedno gospodina Milana Repca i našeg književnika gospodina Vladimira Pavlovića.
I na kraju, za sada, posebno pozdravljam predstavnike svih medija koji se ovde nalaze. Hrvatske radio i televizije. Mi idemo dalje sa pozdravnim govorima. Znam da se jedan broj prijavio da želi pozdraviti, pa da ih ne prozivamo. Posebno tko želi, nek se sam javi, nek izađe. Ima i dosta koji žele iz Hrvatske, pa ne. Evo prvi je župan Splita dalmatinski Kruno Peranje. Ja se u prvom redu zahvaljujem Hercegovcima u ono pradavno i prvo vrijeme kad su zaustavili tenkove, dok su ih drugi dočekali, jer ja ne zaustavili. Ja ću i ovom prigodom istaknuti da san minulih generacija oživotvorila je ova pobjednička generacija. Jer uzvraćena ljubav realizirala se je i na Livnu, i na Kupresu, i u Jajcu, i u Busovači, i u Vitezu. Četvrta i sedma gardijska i mnogi dragovoljci, znani i neznani, iz čitavog svijeta Hrvati, uzvratili su ljubav domovini koja je zvala da je se obrani i da se po prvi put stvori država. Pobjednička generacija je napravila ono što nikom do tad nije uspio. Pod hrvatskim barjakom u odori hrvatskog vojnika stvorila je i uredila u jedinstvu i slozi hrvatsku državu. Ja se nadam da ćemo je jednako tako i uspjeti do kraja urediti po mjeri i guštu hrvatskog čovjeka koji iskazuje ljubav za svoga bližnjega kad mu ona najviše treba. Splitsko-dalmatinska županija, njezin grad Split, sjedište županije i brine o svojoj okolici. Na način da smo i mi prvi iskazali Kuprešacima ljubav i da smo osnovnu i srednju školu pomogli obnoviti. Simbolično, malo, ali hvale vrijedno jer smo na taj način upoznali sve one brojne prognanike, izbjeglice, invalide Domovinskog rata i na ovim područjima koji su izgubili dobri dom, koji su izgubili ljubav i nadam se u ovim trenucima slavlja posjeti nam se na jednu trajnu obvezu. Na pale heroje i legende, na njihovu djecu, naročito djecu koja su ostala bez roditelja. Neka nam ne bude teško, najlakše dati nešto u materiji. Ali neka nam ne bude teško pomoći mladeži djetetu da osjeti nešto što nalikuje na majčinsku i očinsku ljubav. Časni skupe, ja također i dalje hoću surađivati kao i do sada i zahvaljujem se na jednoj dobroj suradnji sa domaćinima i ne mogu se ovdje zvati kao gost jer smo prečesto dolazili i vjerujem da ćemo i nadalje stvoriti jedinstven južnohrvatski prostor jer drugačije i ne može biti ako želimo opstati za idućih nekoliko stoljeća. Dragi prijatelji, i današnji dan nas podsjeća na jednu žalostnu i tužnu tragediju, da je Vukovar. Evo, stekli su se skoro uvjeti za povratak. Ne zaboravimo pomoći u izgradnji i obnovi i toga legende grada. Zato neka nam je poštivati red, rad, stvoriti državnu upravu koja će pružiti utočište i zaštitu Hrvatima bez obzira gdje se nalazili. Čestitam četvrtu obljetnicu Hrvatske zajednice Herceg-Bosna. Čestitam i dan općine Grude i vjerujem da ćemo u veselju i ljubavi i današnji dan posvetiti međusobnom upoznavanju i družbi. Živjeli! Zahvaljujem županu, a sljedeći se za pozdrav javio gospodin Ivan Milas. Čast čestitati danas dan općine Grude i
i četvrtu godinu osnivanja Hrvatske zajednice Herceg-Bosna. Na taj način male grude su ušle na velika vrata u hrvatsku povijest. Hrvatski čovjek na prostorima Herceg-Bosne je prestao biti samo skup jedinosti, nego je postao organizirana cjelina koja zna svoje ciljeve i sada se približava tom trenutku kada ostavlja svoj povijesni cilj da bude ravnopravan na ovim prostorima, da bude subjekt odlučivanja, da ima svoju oružanu silu koja će štititi njegovu volju. Ja vam u ime kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice ovdje obećajem da nećemo dozvoliti nikada da budete diskriminirani u ničem. Da ćemo donositi takve propise u Hrvatskoj Republici, u apsolutnoj većini u oba doma, koji će spriječiti ili otkloniti carinske barijere i svaki promet ljudi i roba na ovom prostoru. Ujedno i onim građanima Republike Hrvatske koji prebivaju u Bosni i Hercegovini, koji su dali glasove Hrvatskoj demokratskoj zajednici i ta lista naših ljudi koji žive izvan Republike Hrvatske je 12 zastupnika osvojila i hvala vam za veliku potporu. Ja neću raditi ulici, znate da moje stavove osobne, da sam uvijek s vama i da ćemo učiniti sve, da budemo i dalje jedno i da živimo u blagostanju, u vremenu koje nam dolazi, a to je po svojoj prilici vrijeme mira i blagostanja. Hvala vam. Zastupnici, dan koji se danas obilježava ima dvostruko značenje i pokazuje dalekosežnost i mudrost odluke koja je dovela do ustanovljenja i ustrojstva Hrvatske zajednice Herceg-Bosna, Vijeća HVO-a i konačno Hrvatske Republike Herceg-Bosna. Trostruko značenje toga što je prvo značenje da je to ustrojstvo označavalo osiguranje slobode i nezavisnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Drugo značenje da je stvorilo mostobranu pretpostavku za povezivanje sa hrvatskom državom. I treće značenje, upravo i danas, kada je dan kada su četničke srpske horde ušle u Vukovar, da je i osnivanje Hrvatske zajednice Herceg-Bosne i Hrvatske Republike Herceg-Bosne stvorilo također jednu pretpostavku koja je razvidna upravo iz razvitka političke situacije ovih dana za integriranje tih okupiranih teritorija u Republiku Hrvatsku. Jednostavno pravni poredak. Ta tri značenja su odraz i zrcaljenje onoga, one povijesne odluke kada je došlo do ustanovljanja Hrvatske zajednice Herceg-Bosne. I najbolji odgovor svim onim kritičarima koji nisu vidjeli i shvatili razloge ustrojstva, osnivanja i borbe. Danas je to potpuno jasna uzročna sveza svih tih trostrukih posljedica te epohalne odluke kada se ovdje u Grudama krenulo na ustrojstvo Hrvatske zajednice i na borbe HVO-a i Hrvatske Republike Herceg-Bosne. Kao što reče gospodin Milas, mi smo danas zajedno u Hrvatskom saboru Hrvatske države. A ovdje smo kao i zastupnici Hrvatskog državnog sabora, ima nas mnogo, došli da vam izrazimo i potporu i podršku i da vam još jedan puta zasvjedočimo da smo jedno i da smo s vama i da ćemo se boriti protiv svih pritisaka i ucjena koji trebaju utjecati na to da ne budemo jedno, da ne budemo jedno tijelo i da nas se omete u našem putu borbe i nezavisnosti. Dakle, želim vam izraziti punu potporu, posebice onima koji su neopravdano dignuti na stup. Građanima i
zastupnicima čestitam i želim svako dobro i mislim da ćemo zajedno doći do našeg konačnog cilja koji je na samom mjestu. Vidi. Poštovana gospodo saborski zastupnici Republike Hrvatske, poštovana gospodo zastupnici Herceg Bosne. Kao dijete hercegovačkog krša, možda danas imam iznimnu radost i čast više od svih vas. Ponikla iz ovog kraja, danas sam predstavnik, u stvari ministar u Vladi Republike Hrvatske i radosna zbog toga što danas obilježavate nešto što se nekima nije sviđalo, neki koji to proglašavaju odumiranjem. Pa ima li ničeg većeg i ljepšeg umrijeti za nešto što je veliko i sveto? Ne može umrijeti nešto što nije živjelo. A Herceg Bosna živi i živjet će sve dotle dok bude zaštićen hrvatski narod na ovom kraju. Ja čestitam ovu obljetnicu i želim da se što prije obistine sve one riječi koje je govorio gospodin Šeks, gospodin Milas, bilo to u pitanju carina, bilo to u pitanju potpore. Ja svoju osobnu potporu mogu izreći i iskazati, mislim da sam je već iskazala u okviru onog za što sam zadužena. Želim vam svako dobro. Časni dome, cijenjeni zastupnici, slobodna voljo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Sve vas skupa pozdravljam, a nama svima čestitam ove odjetnice koje ovdje danas slavimo. Republika Hrvatska, kao matična država hrvatskog naroda, u svom božićnom ustavu iz 1990. članak 10. jamči osobitu skrb i zaštitu dijelovima hrvatskog naroda u drugim državama. Pa tako svakom Hrvatu s prebivalištem izvan Republike Hrvatske pripada hrvatsko državljanstvo. Naravno, prvenstveno se misli na hrvatski narod u Bosni i Hercegovini koji ste vi ovdje nazočni zastupnici. Od prvog dana vašeg otpora hrvatskog naroda srpskom agresoru u Bosni i Hercegovini, Hrvatski vam je državni sabor dao potporu, a dio se njegovih zastupnika odmah uključio u obranu skupa s vama. Osnivanje Hrvatske zajednice Herceg Bosna, odnosno Hrvatske republike Herceg Bosna, bilo je pred uvjetom kako za cjelovitost Bosne i Hercegovine, tako i za zaštitu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i zaštitu Južne Hrvatske od srpskog agresora. Upućenost jedne hrvatske države na drugu hrvatsku državu najbolje se vidi iz neprijeporne činjenice da Hrvatska republika Herceg Bosna nije mogla uspješno organizirati obranu hrvatskog prostora u Bosni i Hercegovini bez oslanjanja na Republiku Hrvatsku, kao što je Republika Hrvatska nije mogla sačuvati svoj jug bez obrane hrvatskog prostora u Bosni i Hercegovini. Pročitali plan generala Kadijevića za osvajanje Splita, konačno će i posljednjem u hrvatskom političkom slijedu biti jasno da nije bilo HVO-a, pala bi Južna Hrvatska, šaptom bi pala Bosna, koja bi danas skupa s Hercegovinom bila sastavljen dio Velike Srbije ili u boljem slučaju nekakve Jugoslavije. Republika Hrvatska branila se i brani se na više mjesta, a ona se brani i na Vrbasu, i na Neretvi, i na Laši, i na Bosni. Sve što ste do sada radili, radili ste samoprijegorno i promišljeno. O tome svjedoči smo vaše borbe. Uspjeli ste zaštititi interes hrvatskog naroda u BiH i cjelovitost Republike Hrvatske. Međutim, u posljednje se vrijeme gomilaju vijesti
koje zbunjuju i izazivaju nevjericu, sumnju, malodušnost. Očito je riječ o nastojanju da se obeshrabri Hrvatsku u Bosni i Hercegovini. Ali vi ste niste dali obeshrabriti ni u časovima kada ste bili u znatno lošijem položaju. Znali ste tada da je jedino jamstvo hrvatske slobode kako u Republici Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, oružje u hrvatskim rukama. Suverenost hrvatskog naroda, kao najstarijeg naroda u Bosni i Hercegovini, sa svojom tradicijom, kulturom, jezikom, običajima i teritorijem, mora proizlaziti iz svih propisa koji se donose. Za suverenost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini nužno mora postojati i teritorijalno pokriće. Siguran sam da to ni u buduće nikad neće smetnuti s uma. I u tome ćete uvijek imati neograničenu potporu mene osobno, kao što je to već vidljivo od prvog dana, a tako vjerujem i od Hrvatskog državnog sabora. Hvala. Glavni tajnik HDZ-a, gospodin Ivan Valin. Štovano predsjedništvo, dragi Hrvatice i Hrvati, dame i gospodo. Pozdravljam vas u ime glavnog tajništva Hrvatske demokratske zajednice, to mi je velika i neopisiva čast. Ali posebno bi želio pozdraviti sve kolege zastupnike Zastupničkog doma Hrvatske Republike Herceg Bosne u ime kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice u Županijskom domu Sabora Republike Hrvatske. Pa s obzirom da tamo imamo gotovo dvotrećinsku većinu, pa možemo reći u ime Županijskog doma Sabora i naše predsjednice profesorice Ljubičić. Čestitam vam četvrtu obljetnicu, iskazati našu ljubav i našu zahvalnost za sve ono što ste učinili, ne samo u Domovinskom ratu, zajedno sa sinovima čitavog hrvatskog naroda, nego i za sve ono što ste kroz svoju tešku povijest učinili uvijek tamo gdje se je borilo za Hrvatsku i za hrvatski narod. Želim da uvijek ostanete takvi, da se nikada ne promijenite dok je svijeta i dok je Hrvatska. Hvala. Sestre, ovaj pljesak je pljesak hrvatskom narodu i hrvatskom državi. Pozdravljajući vas u ime Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine kao dijela jedinstvene Hrvatske demokratske zajednice koja je na čelu sa predsjednikom Hrvatske demokratske zajednice i predsjednikom svih Hrvata dr. Franjom Tuđmanom počela stvaranje projekta Hrvatske države i hrvatske državotvornosti na ovim prostorima, želim čestitati četvrtu obljetnicu Hrvatske zajednice Herceg Bosne zastupnicima Zastupničkog doma Hrvatske Republike Herceg Bosne i isto tako dan općine Grude vijećnicima općinskog vijeća Grude. Posebice pozdravljam vrhovništvo izaslanika predsjednika Republike, ministra Gojka Šuška, vrhovništvo predstavnika Sabora i Vlade Republike Hrvatske. Želim da ovdje sa ove govornice kažem prije svega misao da ovaj velebni i dostojanstveni skup danas 18. studenoga 1995. godine na najbolji način pokazuje zašto smo ostvarili ove ovakve velebne rezultate. Ostvarili smo zato što smo bili jedno, zato što smo imali samo jedno središte u Zagrebu, zato što smo imali našu dušu i srce ovdje na ovim prostorima.
da nije bilo Hrvatske države i za sviju nas, da nije bilo Hrvatske zajednice Herceg Bosne, danas bi govorili ne o 450.000 prognanih i izbjeglih Hrvata Bosne i Hercegovine, nego bi govorili o tome da Hrvata ne bi bilo uopće u Bosni i Hercegovini. Kada govorimo danas o tome što sve uradismo, ja želim kao jedan od sudionika ovoga projekta koji sam dao skromni doprinos u stvaranju hrvatske državotvornosti i na ovim prostorima reći da sam ponosan i sretan što sam mogao imati tu čast biti sudionikom, jednim kotačićom u stvaranju hrvatske države i hrvatske državotvornosti na ovim prostorima. Danas sam sretniji nego ikada, danas mi je puno srce, danas imam više snage nego ikada i ovaj skup je poruka prije svega našem narodu da smo jači nego ikada, a poruka onima koji nas ne vole, da nikada napadajima i pritiscima ne mogu učiniti ništa, nego da nas mogu samo još više ojačati i da ćemo biti jači nego ikada. Svećenici su uvijek bili sa nama na ovakvim skupovima, da nas i oni pozoriti. Pozivam mi da to izvrše. Provincija Česka Šipanjaca, mir vam i dobro. Vas sve, dužnosnike hrvatskog naroda, ne samo želim pozdraviti, nego i u ime moje provincije, među članom koji rade na tri kontinenta, a veliki broj zemalja i zahvalit vam. Vi činite dobro, ne samo hrvatskom narodu, nego i šire i drugim narodima i drugim ljudima. Zato svima vama koji obnašate visoke dužnosti našeg hrvatskog naroda, za svako dobro koje ste učinili njemu, koje ste učinili pojedinačno malom čovjeku, a isto tako što činite i šire i drugim ljudima i drugim narodima, želim istinski zahvaliti i ne vas Bog prati i vas čuva da možete činiti i dalje. I opće dobro, i konkretno dobro, i za malog čovjeka. Hvala vam lijepo i sve. Časni zbor u Hrvatsku uokvirena od program Hrvatske demokratske zajednice vođena od doktora Franje Tuđmana, sjajno je isto tako pretvorena u strategiju. Pobjedu smo strategiju kroz strateške subjekte Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu, Hrvatsko vijeće obrane, Hrvatsku republiku Herceg Bosnu i pobjedu smo u obliku i u količini da nama više ne treba. Uvjeren sam da će sloga, da će uvažavanje razlikosti vas ovdje predstavnika naroda Hrvatskoga donijeti konačnu slobodu hrvatskom narodu. Neka je vječna Hrvatska, sa srdačnim pozdravom svima vama i vašim obiteljima. To predsjednik Hrvatske zajednice Herceg Bosne, gospodin Božo Rajić. Dame i gospodo, poslije svega što je rečeno, ostaje mi dvije rečenice. Sudbina je valjda htjela da budem sretnik među onih 30-ak koji su proglasili Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu. Nikada nisam sumnjao je li tako trebalo. Svako od nas može se samo pitati ili mogao učiniti više. Hvala vam. Osoba koja je obavila poslove tajnika, također će nas pozdraviti Ignac Košaman, tajnik Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Djela za nas ili protiv nas svjedoče. Mi smo pokazali što smo učinili i ovaj skup je danas sa svim ovim dosadašnjim govorima rekao. Uspio smo da spasimo
ono što smo mogli spasti na prostoru Bosne i Hercegovine, Hrvatske Republike i Herceg-Bosne i stvorili smo preduvjete da se naši prognanici vrate kućama i stvorili smo preduvjete da se konačno vrati mir na naše prostore. Mislim da moramo još malo izdržati, biti još jedinstveniji, jer sada slijedi period između rata i mira koji je najteži i sigurno, ukoliko budemo jedinstveni kao što smo bili do sada, mi ćemo u tome uspjeti. I svima nama čestitam. Predsjednik zastupničkog doma, Mate Mađarević. Cijenjeno predsjedništvo, cijenjeni gosti iz Republike Hrvatske, čast mi je, zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti u ime zastupnika iz Bosanske Posavine. Nećete mi zamjeriti, ali nisam imao priliku i nisam čuo da se ovdje netko pomeni Posavinu. A ja je moram pomenuti u ovim povijesnim teškim vremenima. Čast mi je da mogu čestitati četvrtu godišnicu osnivanja Hrvatske zajednice Herceg-Bosne, ali isto tako moram napomenuti da je Hrvatska zajednica Bosanske Posavine nastala nešto prije, 11.10.1992. godine i kao volja hrvatskog naroda i sela Bosne i Hercegovine u ovim momentima povijesnim kada se u Dejtonu crtaju ove za prostore Posavine, ja bih rekao, nesretne karte. I zato bih molio sve predstavnike iz Hrvatske ovdje, iz Vlade Republike Hrvatske, iz Zastupničkog doma Republike Hrvatske, predsjednika svih Hrvata, gospodina doktora Franje Tuđmana, da učini sve, da osim državnosti koja se nudi Hrvatima Bosanske Posavine, učini i to da naš zavičaj Posavina uđe u sastav Hrvatske Republike, Herceg-Bosna, u sastav federacije i sastav hrvatskih prostora na ovome području uopće. I to ime i sa tim željama ja vas još jednom pozdravljam, a ovo radim iz tog razloga jer osjećam dužnost prema 2% pobrojim Hrvatima, Hrvata iz Bosanske Posavine. Hvala vam. Opredjeljen za hrvatsku opstojnost na prostorima Bosne i Hercegovine pamti riječ. Svaki Hrvat je dužan dati život za Hrvatsku bez prava na nadoknade. Riječi prvoga predsjednika Hrvatske zajednice Herceg-Bosne, magistra Mate Bobara, gradski odbor HDZ Mostar. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani zastupnici, počešen sam vašim pozivom za svečanu sjednicu zastupničkog doma. Nažalost, brojne već preuzete obveze ne dopuštaju mi dovoljno vremena da se odazovem pozivu. Zato mi dopustite da vama i svim sudionicima svečane sjednice ovim pismom čestitam na do sada ostvarenim predsjednika Republike Hrvatske, predsjednika HDZ-a, predsjednika svih Hrvata, doktora Franje Tuđmana. Hrvatski pozdrave, a poruku ću slobodno interpretirati. Dragi prijatelji, svaki skup, svaki sastanak koji je sazivala i luža ili šira međunarodna zajednica stvarala je izvjesnu psihozu kako u Hrvatskoj, tako i među vama ovdje, jer ste bili još u nezahvalnijem položaju nego što mi u Hrvatskoj bili. Ali za paniku je manje mjesta danas nego ikad bilo. Pa sjetimo se, godišnjice su onoj dani kad rekapituliramo šta je bilo prije. Sjeti se gospodine Bobane, prvi 100 pušaka koji su došli,
kad ste razmišljali kud ćete i kojim putem krenuti. I činilo se da nema izlaza ni nedostaje. Sjetimo se svih tih dana, a ja se sjećam, već nekoliko puta na ovim skupama ponavljam, jeseni 90. godine Hrvatski sabor donosi odluku o samostalnoj Hrvatskoj državi. A mene u State Department u Washingtonu pita jedan gospodin zašto to činimo. Jer da ni moje unuče, a ne ja, neće doživjeti raspad Jugoslavije. To je bila službena politika prve velesile svijeta. To je bilo 90. godine u jesen i ove godine u jesen kad polazimo iz Daytona, onda najviši predstavnici te velesile i te politike pitaju gospodine predsjedniče, što može Amerika učiniti za Hrvatsku budućnost? Ali suverenu, nezavisnu, slobodnu državu Hrvatsku. Naš program HDZ-a, gospodo, bio je opće pomirenje svih Hrvata i jedini način da iziđemo iz onoga kako kome smo bili. Ja mislim da je velika većina hrvatskog naroda dozrela tom pozivu i obavila ga svjesno i savjesno. Rezultati govore za sebe. Ali ima na ovim prostorima svako toliko, kažem ponovo, iz razumljivih razloga, poneke panike koja ne može biti opravdana, a graniči sa izjavama maltene veleizdaje i poruka. Veleizdaje čega i koga? Gospodo, nije li na ove prostore došao Janko Bobetko u 72. godini života, uzeo oružje i s nama branio red? Zimovao cijelu zimu na Dinari da bi došli u Grahovoj Knin, sin Hrvatskog Zagorja. Nije li slučajno Ante Gotovina, general Hrvatske vojske, prepešačio cijelu Ukrajinu od Drvara do Jajca, skupa s Malom? Nije li slučajno Vladimir Šeks, predstavnik Hrvatske Slavonije ovdje danas, Kazimir Šibe Hrvatskog Zagorja, gospodin Hebrang iz Zagreba i okolice, i tako dalje, i tako dalje. Nije li to poruka svima da je jedna politika hrvatskog naroda, da izdaje nema, ni zapostavljanja nema. Ali mi nismo otok sami za sebe u ovome svijetu, nego želimo biti, i to jesmo, dio međunarodne zajednice koja traži od nas neka pravila ponašanja koja mi moramo, ako hoćemo biti uvaženi članovi i izvršavati. Stav još uvijek jest. Bosna i Hercegovina suverena država priznata od svijeta. Mi kažemo u redu. Samo u toj Bosni i Hercegovini postoji jedan od tri naroda koji ne traži ništa, ni manje ni više, nego jednakost i suverenost. Ta suverenost, gospodo, u Daytonu je garantirana. U predsjedništvu, kako se god zvala ta država, kako god skupština donijela je, sjede tri člana, poimenice, jedan Hrvat, jedan Srbin i jedan Bošnjan. Taj Hrvat je i zapovjednik HVO-a, a HVO nikog neće da Hrvata ovim prostorom. Taj sam predsjedništva ima pravo veta na svaku odluku koja se god donosila, a da se kosi sa interesom njegova naroda. A HVO je garancija da to mi možemo isprovesti. Ja vas zato molim, dragi prijatelji, skupa s Hrvatskom. Mi posla još imamo, nadamo se da rata više neće biti, stav svijeta je po svim izgledama takav da ga ne bi smio biti. Mi ćemo ostati spremni ako treba još lijevati krv za ovo svijetnje gdje smo se mi rodili, ali okrenite se i onom drugom dijelu, malo se bolje organizirajte, jer ako vi zatajite, onda krv Božja naša moća, krv tekute i mnogih među njima je bila u istinu udobu. A ja se nadam da nijedan od vas to ne želi. Živite sa svojom savješću i toga se sjećate. Gospodo, Hrvatska je uz vas. Jer vi ste Hrvatska, svi ste vi građani Hrvatske.
I onda kad ništa više ne mogu, kad im je HVO i HV priuštila da bi se dogodio Dayton, jer Daytona ne bi bio da bi bilo akcija, onda idu prozivati one koji su spasili enklave. Nikad u povijesti to se nije dogodilo. A oni ih hoće suditi. Srbni sav Republike Hrvatske, gospodo, a vi ste gledali Republike Hrvatske, uključujući i gospodu koja su prozvana. Jesi, da ćemo mi surađivati s međunarodnom zajednicom. I ako ih dokaže krivicima, mi ćemo je isporučiti koliko nam Ustav Republike Hrvatske to dozvoli. Ali ako ih dokažu krivicima, a ja ponavljam ono što rekao po Livru prije 2 godine, ako mi Bog dao zdravlja i doživio svoju četvrti na pojenu, onda ću mu pričati da sam bio ponosan, da sam bio Darijom Kordićom, Tihomirom Brašićom i onima. Zahvaljujem ministru Šušku na ovim lijepim riječima. Mislim da je poruka na kraju svima nama i drugima jasna i možemo krenuti dalje. Zaključujem prvu točku dnevnog reda i prelazimo na drugu. Usvajanje odluke o dodjeli povelje utemeljiteljima i potpisnicima, odluke o ustanovljenju Hrvatske zajednice Vijeća Bosna i podizanju spomen ploče. Zamolio bih dopredsjednika zastupničkog doma, gospodina Matu Mađarevića, da pročita prijedlog odluke. Zaključkog doma Hrvatske republike Herce Bosne, Narodni list Hrvatske republike Herce Bosne broj 1/93, Zaključki dan Hrvatske republike Herce Bosne na 21. sastavnom zasjedanju, održanom dana 18. studenog 95. godine godina donio sljedeće odluke. Prvo, dodjeljuje se povelja utemeljiteljima i potpisnicima odluke o uspostavi Hrvatske zajednice Herce Bosne koja je voljom hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, poznala ciljeve političke borbe i samoobrane od agresije, omogućila organiziranje i uspješno vođenje obrambenog rata, osigurala zaštitu hrvatskog naroda i njegovih prostora, ostvarila samostojnu vlast hrvatskog naroda na obranjenim i oslobođenim prostorima, zajamčila puni politički subjektivitet, jednakopravnost, samostalnost i suverenost hrvatskog naroda. 2. U povodu obilježavanja 4. obljetnice uspostave Hrvatske zajednice Herce Bosne na mjestu gdje je ista utemeljena, postavit će se spomen ploča koju će otkriti magistar Mate Boban, predsjednik Hrvatske zajednice Herce Bosne. U grudama 18. studenog 95. godine predsjednik zastupničkog doma gospodin Ivan Benedek. Zahvaljujem. Dobro.
Mijo Tokić Tomislavgrad. Božo Rajić Kupres. Ovdje ćemo uručiti naknadno. Time zaključujemo treću točku dnevnog reda i prećemo na četvrtu. Četvrta točka dnevnog reda je otkrivanje spomen ploče. Spomen ploče ćemo otkriti ispred hotela, ja bih molio polako da izđemo tamo, a Ja sam 10 minuta 8.
Hrvatski, ovo što ćete vidjeti bijaše po vama, za vas ostade, oni koji ne vide slijepi su, oni koji vide a negiraju nezahvalni su, a oni koji su protiv toga, ti su stvarno nerazumni. Bijaše, ostade i bit će po hrvatskom narodu, za hrvatski narod, za vječnu Hrvatsku. Zahvaljujem Mati na ovom činu. Vi ćete kasnije imati priliku da ovo sve vidite i snimite ko želi. Program ćemo nastaviti dalje po redoslijedu, kao što su planirali naši prijatelji iz Gruda. Ja bih zamolio voditelja da nas kratko informira. Dragi prijatelji, program se nastavlja i dalje. U 12 sati bila je predviđena nogometna utakmica veterana selekcija Hrvatske Republike, Herceg Bosne i Hrvatskog nogometnog kluba Croatia iz Zagreba.
radi nešto duljeg trajanja ove sjednice, ona će početi kasnije, ali će biti svakako. Dakle, ja vas pozivam da krenete ukoliko vas zanima nogomet i jedan spektakl ovog tipa na stadionu ili Šuka, gdje će igrati veterani Hercegovine, Bosne i Kroacije i Zagreba. Nakon nje je predviđen svečani ručak ovdje u hotelu, svi ste dakako pozvani. U 17 sati ovdje u hotelu bit će izvršena i promocija knjige dr. Franje Tuđmana S vjerom u samostalnu Hrvatsku. O njoj će govoriti gospodin Jozo Marić i gospodin Anđelko Mijatović, a nakon nje bit će prikazana i dva dokumentarna filma. Autor je gospodin Jukić iz Imotskog, inače trenutačno živi i gradi u Zagrebu. Prvi film je o Andriji Cišiniću, a drugi o braći Šinić. Eto, znate, sad planirani program, ja vas pozivam da krenete i na utakmicu i poslije na ručak, na kraju da kako i na promociju knjige dr. Franje Tuđmana. Živjeli. Come on, Martin.